Tutin putem interneta vidjeli priču o porodici Leković iz Reževića, naši zemljaci koji rade u Nemačkoj prikupili su novčana sredstva za pomoć ovoj porodici. Pomoć u novcu, sredstvima za higijenu i hrani danas je uručena ovoj porodici. Teška situacija četvoro male djece porodice Leković iz Reževića probudila je humanost kod mnogo naših sugrađana koji su im na razne načine pomogli. Nakon što su na televiziji Tutin putem interneta vidjeli život ove djece, grupa Tutinaca u Njemačkoj sakupila je novčanu pomoć za njih. Pomoć je danas uručena ovoj porodici. Glavni inicijator i koordinator ove humanitarne akcije je moj otac Vadil Turtovac, koji iz opravdanih razloga nije mogao lično doći. A značajnu podršku ovoj akciji dali su i brojni pojedinci iz Njemačke. U ovoj humanitarnoj akciji prikupljeno 1100 eura, od kojih je manji iznos utrošen za osnovne životne namirnice, a ostatak novca će im biti na raspolaganju za ostale životne potrebe. Odnedavno je sa ovom djecom i njihova majka, koja se vratila da živi sa njima. Sutra će u Tutinu u domu...